Evo još jednog jako korisnog alata i vrlo jednostavnog, jer to je osobina dobrih alata, jednostavnost. Sjetite se, dok smo govorili o paničnoj petlji, kako mi zapravo u situaciji panike pojačavamo svojim katastrofičnim mislima iskustvo panike, otežavamo sebi. Ali treba se sjetiti da ne mislimo te katastrofične misli. Ne ludim, neću pasti u nesvest, ne umirem. Kada je stani pani, onda jednostavno je kao na neki način spriječen dotok tih realističnih i misli koje je zapravo korisno da mislimo. E, zato se u terapijskoj praksi dugo i delotvorno koriste takozvane flash kartice. Flash kao munja, koje možemo munjevito da izvadimo iz džepa, novčanika, torbe, telefona i da se podsjetimo šta se zapravo dešava u trenutku kada osjećamo snažan nalet anksioznosti. Evo mojih flash kartica. Zdravo, ovdje napad panike. Treba ti vremena da se rešiš viška kiseonika. Nema potrebe za daljom panikom. Hvala na podsjećanju. Evo Telegram. Ne umireš, stop. Ne ludiš, stop. Proći će, stop. Imamo tri stopa. I evo još jedne. Sačekat ću da prođe. To su misli koje bi bilo dobro misliti. A ovo, podsjetnici na njih. Koristite ovu tehniku, vidjet ćete kako godi.